89, ako se ne varam. Isto su doveli Juventus ovog trenera, Trapattonija. Mm. Isto su imali neka velika pojačanja, tad je došao i Njemci su došli, i Mateus i tak dalje. Sad je bio došao Ronaldo, jel se vjerovalo tad, evo sad ćemo biti prvaci, sve ono... Ronaldo je došao već... Je, sezonu prije. On je sezonu prije došao, fenomenalno igrao. Znači, fenomen. I tada na pripremama došao je Vjeri. Ja ga nisam baš ja dobro poznavao ono, mislim, dobro sam poznavao. Dođe čovjek, on leti po zraku. To je nevjerovatan igrač. On leti, on kako god primi loptu, tako da gol, kad zadrži loptu, jak. Nešto fenomenalno, nisam boljeg igrača vidio. Nažalost, kad me pitaš da li smo mogli, nismo mogli, krenuli smo fenomenalno. Ronaldo i Vjeri su zajedno odigrali, mislim, samo jednu ili dvije utakmice cijelo prvenstvo. Ili je bio Ronaldo povrijeđen, ili Vjeri, ili oba dvojica. I to je bilo, eto, to je ovoga to. Ja sam se isto nakon petog kola povrijedio, bio sam tek nakon tri mjeseca, imao sam aduktor. Imao sam velikih ovoga problema, nažalost. Vjeri, Ronaldo, samo dvije utakmice, mislim, ovoga zajedno. I to je bio, a kad su igrali to je nešto strašno, to ono... Ronaldo je bio ono čudo na čudima. 5 godina sam igrao s njim, ali nažalost... Toga je 3 godine bio zlijeđen, ne? Ne, 3, možda 10 utakmice od njega. I stalno se vraćamo, on stvarno je, Maldini jedan za njega je rekao, gledaj, svi smo mi Fičo, on je Mercedes. Znači, kada je Ronaldo godinu dana prije, kad su osvojili kup UEFA, kad je igrao, znači, to počinješ sa utakmicom, to govoriš da je ono igrač od koliko košta, daš. To je igrač da ti krećeš sa ili 1-0, ili će penal, ili igrač će biti na njemu isključen, to ti je onako potpisano. Kad je on igrao, kad je zdrav. Vjeri isto kad je igrao i nažalost i on je bio dosta često ovoga povrijeđen. I za Italiju često oni, igrao velika nacija. Mi da smo igrali njih dvojicu, to nema šanse da neko da su oni recimo u formi. To ostalih mi 10 možemo, mogu cure igrati. Ronaldo je ili bio u formi ili ozlijeđen. Ja ne znam za primjer da on nije. Ako igra za... Dobro, njemu je bilo dosta i 70%. No. Ali ipak poslije Ronaldo... Ipak kad ti ne igraš ili utakmice dvije, ipak ti je teško. Ipak ti je teško. I Ronaldo u Milanu, isto 2005. kad je došao, isto je nešto drugo. Ronaldo koji je igrao za reprezentaciju 2006. isto je nešto drugo. Više to nije bio taj Ronaldo. I on je čovjek, malo se udeblja, malo je nakon tih povreda, teško je. Ali fenomen. Kaže Maldini, gle, ne mogu mu, on je bio... Paolo Maldini je bio, možemo reći, stvarno jedan od najboljih. Možda najbolji branič svih vremena. Ja ne mogu ništa. Znači, ako ću ući fizički jako na njega, odbijem se od njega. Ronaldo je bio 183-4, izuzetno jak. Izuzetno. U 5 metara te 3 ostavi. Kontrola lopte fenomenalna. To je nešto što fenomen je ovoga bio. Ali, kažem, u 5 godina 10 utakmica. To je ono što možemo uspoređivati sa današnjim... I to treba gledati, to je važno. Messi, današnjim Ronaldom, to je strašan kontinuitet.